Ove godine program Đakonske pastoralne godine uspješno su završila 23 đakona. I to 5 đakona Zagrebačke nadbiskupije, 2 đakona Sisačke biskupije, 3 đakona Bjelovarsko-Križevačke biskupije, 6 đakona Hrvatske Franjevačke provincije Svetih Čirila i Metoda, 2 đakona Hercegovačke Franjevačke provincije Uznesenja Blažene Djevice Marije, 2 đakona Hrvatske pokrajne Družbe Isusove, te po 1 đakon Hrvatske provincije Svetog Jeronima Franjevaca Konventualaca, Hrvatske Dominikanske provincije Navještenja Blažene Djevice Marije i Hrvatske Karmelske provincije Svetoga Josipa. Diplome o postignutoj svećeničkoj spremi uručio im je u dvorani vijenac Nadbiskupijskog pastoralnog instituta u Zagrebu kardinal Josip Bozanić, nadbiskup i metropolit zagrebački. Oni su Božji dar crkvi u Hrvatskoj, katoličkoj crkvi i hrvatskom narodu, jer će služiti u svom narodu. Radujemo se njima i oni su znak nade, jer to je budućnost naše crkve. Njima predajemo službe, oni će preuzeti poslove koji ih čekaju. Tako da je to znak velike radosti, ali mi molimo i za njih i preporučujemo ih u molitve svih vjernika. Iza đakona je 8 mjeseci đakonske službe. To je ono za što smo se spremali, svi mi iščekujemo nešto novo, s druge strane opet napuštamo i đakonsku službu i ljude koje smo sreli, tako da pomješano mogu reći i radosti i boli, usporedio bih to kako Pavo isto kaže, sa porodom događa se nešto novo, tako da vjerujem i da i sve ovo što smo prošli i program i bogosloviju, da će kada dođemo među ljude, kada vidimo i plodove toga, će donijeti radost. Ove dijecezonske i redovničke đakone od sakramenta svećeničkog reda dijeli nekoliko dana, a svi oni svjesni su kako je svećenički poziv za cijeli život i kako svećenik ne odmara od svog poziva. Po meni biti svećenik ili potpuno se predati Bogu u svećeničkom pozivu znači predati se cijeli Kristu za narod. Jednoj rečenici to bih tako rekao, bez neke pretjerane niti patetike, niti preuveličavanja, jednom riječju živjeti evanđelje prvo u svome životu, biti tu uz ljude i za ljude, pokazati im da mi nismo ništa ni bolji ni lošiji od njih, nego jednostavno da smo svi na tom jednom zajedničkom putu vjere. Ono što je najvažnije je da svećenik treba biti ponizan, marljiv i što su danas rekli više puta, da treba imati dobro uho, da zna slušati ljude i nekad ne možeš ni dati savjet ljudima, niti uputiti lijepu riječ, pogotovo ako se dogodi neka tragedija ili nešto u obitelji, ali ono što možeš, možeš doći, možeš slušati, to će, ne da će svi cijeniti, nego i tebi će dobro doći kao svećeniku. Ovo su neustrašivi apostoli Kristovi koji će živoga Boga donositi svijetu. A nema ljepšega poslanja nego čovjeku donositi Boga kao, evo, jednog dana svećenik. I Boga spuštati na neki način na oltar za vrijeme svete mise i donositi ga ljudima. Jer Bog to hoće i na tom putu ne bira najbolje, ne bira savršene, ali osposobljava ove pozvane. I proslavlja se baš i po našim slabostima. Ali tu nas nose molitve onih koji, za koje možda nikad nećemo ni saznati. I ova svećenička zvanja zasigurno su plod molitve za duhovna zvanja i beskrajnog Božjeg milosrđa. Iznimno je bitno da cijela crkva, od obitelji nadalje, bude svima koji žele svoj život kroz svećeničku službu posvetiti Gospodinu, moralna i molitvena potpora. Molimo svi da Duh Sveti ove vojnike Kristove vodi kroz njihovo poslanje.